Središnje mislom slavlju na blagdan svetog Leopolda Bogdana Mandića u Zakušcu prethodila je procesija koju je predvodio monsignor dr. Jure Bogdan, vojni ordinari u Republici Hrvatskoj. Svetište u čast sveca, čiji su korijeni poljički iz Zakušca, osnovano je 1998. godine, a hrvatski kapucini darovali su im njegove relikvije. U svetište svake godine dolazi velik broj hodočasnika. Kad su naši ovdje utemeljili svetište svetoga Leopolda Bogdana Mandića, s razlogom, jer on ovdje vuče svoje korijene, odavle, kako smo spomenuli, njegovi su otišli u Herceg Novi, osjetili su veliku potrebu obilježiti ovo mjesto Leopoldovom prisutnošću. To je spontano nastalo i vidi se jednostavno kako je to od naroda, od vjernika, iz baza je proizašlo, prihvaćeno je kako se to razvija. Dakle, Bog ima svoje puteve, svoje načine, na osobit način također i u svetištima, da bude, rekao bih, na osobit način iskustvo susreta ljudskog i božanskoga po svetištima svugdje po svijetu, tako i ovdje u Zakučcu, u svetištu svetoga Leopolda Bogdana Mandića. U sklopu ove velike obljetnice poznati omiški fotograf Borko Gunjača, koji uvijek nastoji zabilježiti svaki događaj u gradu Omišu, a pogotovo misna slavlja i kršćanske blagdane, ovom prilikom svim vjernicima pružio je uvid u bogatu katoličku povijest omiškog kraja. Od 98. kako je počelo svetište rađat se, tako sam počeo to zapravo pratiti ta događanja i ne samo pratiti, nego sam tu duhovno uključen u život svetišta. Tako da sam i ja u međuvremenu svaki put kad nađem prigodu ili nekog prijatelja, uhvatim 5 minuta da im pokažem svetište, jer mi to je jako bitno. I onda sam pokušao od tih 20 godina sabrat u jednoj izložbi gdje se može jedna priča ispričat i vidit slikovito da svetište ipak živi. Svetište u Zakušcu podignuto je u okviru proslave velikog jubileja 2000 godina kršćanstva. U hodniku koji je pred kataklizmom Drugog svjetskog rata iskopan u kamenoj litici Mosora, uređena je kapelica s moćima svetog Leopolda Mandića. Srebrni reljef slikom zaštitnika radije akademskog kipara Kažimira Hraste. Isti umjetnik izradio i brončani kip svetog Leopolda ispred svetišta. U svetište danas hodočaste vjernici iz cijele Hrvatske, ali i okolnih zemalja, a brojni zahvalni darovi svetom Leopoldu svjedoče o uslišenim molitvama. Na samom kraju misnog slavlja dodijeljene su zahvalnice istaknutim osobama koji su pratili ovo svetište i pomagali kroz dugih 20 godina.